Vezano uz Nacionalni dan obilježavanja suzbijanja nasilja u obitelji i nasilja prema ženama, danas mi je zadovoljstvo sudjelovati na ovom organizacijskom sastanku gdje ćemo imati prilike iznijeti svako sa svog aspekta s čime se suočavamo sa tim velikim društvenim problemom. Ono na što ću se ja danas osvrnuti je iznijeti pet slučajeva kojima se institucija pravobraniteljice za ravnopravnost spolova bavila u svom ispitnom postupku, a i kao institucija koja je osnovala Femicid Watch, dakle jedno promatračko tijelo koje prikuplja i analizira podatke svih smrtnih slučajeva ubijenih žena od njima bliskih muških osoba. To tijelo smo osnovali 2017. godine i ono je međuresorno tijelo, uključuje sudionike obiteljskih centara, ministarstva unutarnjih poslova, ministarstva pravosuđa, akademske zajednice, pravnog fakulteta, organizacija civilnog društva. Kroz ove slučajeve, konkretne slučajeve, možemo vidjeti u kom smislu i u kojem dijelu su zakazale stručne osobe prilikom procjene kriznih situacija, koje da su bile prepoznate, zaštitne mjere da su se primjenjivale, šira obitelj da je prijavila slučajeve nasilja, danas bi te žrtve, mahom žene, bile živo. Ako govorimo o statističkim pokazateljima, onda je značajno za reći da u posljednjih 10 godina kazneno djelo nasilničkih ponašanja u obitelji su se udeseterostručila. 2009. godine imali smo samo 400 kaznenih djela nasilja u obitelji, danas ih imamo preko 5000 kaznenih djela nasilja u obitelji. Moram reći da femicid smrtnosti žena od 2018. godine porastao je 50% u dva ključna parametra i u odnosu na broj ubijenih žena i u odnosu na broj žena koje su ubijene od njima bliskih muških osoba. Mi imamo podatke za prvih 7-8 mjeseci i vidimo da je kazneno djelo nasilja u obitelji dalje u porastu. Dijelom je to i zbog dobre edukacije policijskih službenika i službenica, međutim i dijelom zbog toga što penalizacija i procesiranje počinitelja nije u dovoljnoj mjeri pažnjeno visokim kaznama. Ne možemo na taj način dati sigurnost žrtvi da ponovno prijavljuje ukoliko se radi o blažim dijelima. Zbog toga dolazi do procesuiranja tek kada dođe do radikalizacije i brutalizacije nasilja. Ono su imale strah od prijavljivanja, klasičnog prijavljivanja nasilja, ono se bojale učinitelja koji je s njima bio u zajedno. Od toga da se moglo prijaviti farmaceutskim apotekama, da se moglo zvati posebne brojeve koji onog trenutka kada su nazvani posebno security trag, briše se sam broj koji je nazvan i sigurnosnih razloga i tako dalje.